onda da će se riješiti ova situacija vezano za odbor gospodina Pupovca, jer to je bilo neke riječi. Apsolutno, danas o tome evo, nije bilo slova, niti je bila tema dnevnog reda, tako da to ćemo ostaviti za dane koji su pred nama. Dobro, što vi mislite, koje je neko moguće rješenje? I dalje ostajete pri svom stavu da on ne može biti na čelu tog odbora iz kvote vladajućih? Da, pa jasno smo to komunicirali i mislim da je jasno da rješenje moramo tražiti u nekom drugom ambijentu, dakle, iza ovoga stojimo, smatramo da bi bilo neiskreno prevara da, dakle, u sklopu vladajućih bude izglasan gospodin Pupovac kao član SDSS-a na neko čelno mjesto, znači samim tim izgubila bi se forma, odnosno granica između vladajućih i oporbe, tako da je jasno da tu moramo prioniti nekim drugim rješenjima, ali evo više o tome u danima koji slijede. Je to prebacivanje oporbe potom, onda biste li onda pristali da... Ne prejudiciram, apsolutno ne prejudiciram. Dakle, kad sjednemo za stol, razgovarat ćemo, ovo bi sad i bile hipoteze, hipoteza ima milijon, tako da... Ste otvoreni za neke kompromise oko tog pitanja? Mi smo uvijek spremni za kompromise, osim onim stvarima koje smo istakli da u njima nema kompromisa. Ali sjećam se, u predizbornoj kampanji govorili ste na želite SDSS u izvršnoj vlasti, ovo nije izvršna vlast, pa... Ne, rekli smo na želite. Izbori su prošli, glasovi su raspoređeni, političke snage su preraspodijeljene i sukladno konstelaciji koje imamo, smo komunicirali ovo kao preduvjet. Ne kanimo toga odustati, ne zato što smo tvrdoglavi ili iz inata, nego zato što je to princip koji smo obećali i za kojeg stojimo. Dobro, gospodine Penava, ajmo onda biti konkretni i otvoreni. Je li Domovinski pokret u Hrvatskom saboru spreman dići ruku za Milorada Pupovca kao predsjednika odbora za ljudska prava i prava nacionalnih manjina, ako je taj odbor u oporbenoj kvoti? Dakle, opet me tražite da prejudiciram, ali ajde, pošto je riječ o Domovinskom pokretu, kao predsjednik ću usuditi se izreći svoj stav, ali opet postoje tijela, pa ajmo reći da je vrlo vjerojatno da će to biti stav stranke, ali nije sigurno, jer nisam ni ja sam Domovinski pokret, ali apsolutno, dakle, ne postoji varijanta gdje Domovinski pokret diže ruku za SDSS, znači ne postoji ta kombinacija, jer kad govorimo o odboru za ljudska prava između ostalih, morate znati da mi, ja osobno sam naravno poznat, on je Vukovarac, jako dobro sam upoznat sa terenskim radom političke stranke SDSS, između ostalih vama je možda daleka činjenica, ali dakle, nemoguća i nevjerojatna nam je situacija koja je nas i do sad jako frustrirala, da je na čelu saborskog odbora za ljudska prava čovjek koji je primjerice posjećivao osuđenike za ratni zločin u Trpinji, njih 14, tad su bili u statusu osumnjičenika, poslije sa potvrđenom presudom, dakle osuđenici. Apsolutno, riječ je dakle o Domovinskom ratu, o teškim zločinima gdje su stradali roditelji Marka Babića, obitelji Čibarić i tako dalje, da ne nabrajam. Apsolutno mi je dakle i nama kao političkoj opciji nevjerojatno da takva osoba i takva politička opcija zastupa ljudska prava. Što god netko mislio 300 km zapadno ili 30 godina nakon toga gnusnog zločina, to je naš stav, naši ljudski emotivni moralni razlozi i iza toga, kao što se neko čvrsto stojimo i to vam je tako. Ali Milorad Pupovac je rekao da je to crvena linija, kaže da više neće raditi ustupke. Je li ovo pitanje koje bi moglo uzrokovati možda i raspad koalicije? Ne vjerujem da će do toga doći, ali... Mislim, i nacionalne manjine također daju potporu, odnosno jedan dio nacionalnih manjina daje potporu ovoj vladi. Njihova želja, koliko smo shvatili od gospodina Radina, jeste, oni su je već rekli, ako na jedan način, ako ne poštujete njihove želje kluba nacionalne manjine koji su također daju svoju potporu, ili da li je to nešto što može ugroziti suradnju i koaliciju? Ne vjerujem, dakle, ovo pitanje koje postavljate u biti u suštini se vraća na pitanje datuma izglasavanja saborske većine i sutradan izglasavanja povjerenja, odnosno davanja mandata Andreju Plenkoviću kao mandataru, znači pitanje imamo li većinu ili nemamo. Apsolutno, dakle, to pitanje je riješeno tada, ukoliko se nešto promijenilo, a ja ne znam da je, o tome ćete doznati od nekog ko očito zna više, tako da apsolutno evo, nije nam tema.